Evo nas dan nakon prve pripremne utakmice Dinama koju je Dinamo odigrao u Sloveniji protiv Radomlja 2:2 i jučer smo napravili neki brzinski osvrt odmah nakon utakmice sa terena jer smo imali priliku uživo gledati taj novi Dinamo, imali smo prilike uživo vidjeti sve te nove igrače i danas možemo malo detaljnije analizirati i reći sve ono što smo vidjeli. No prije nego što se dotaknem same utakmice i svih tih novih igrača, želio bih samo jednu stvar reći. Svim onima koji misle da poznaju nogomet, a znaju ga jako malo, moram objasniti neke stvari. Znači, u Dinamo je došlo 10 novih igrača, došao je novi trener, priključeni su neki juniori. Svi ti igrači treniraju prvi put zajedno nekih 10-ak dana. Neki su se čak upoznali prije 2-3 dana. Znači, nevjerojatna mi je činjenica da sam vidio toliko nekih komentara koji nemaju veze sa vezom. Znači, ja ne znam šta su ljudi očekivali od Dinama od prve pripremne utakmice, nakon što je došlo 10 novih igrača, novi trener, priključeni su juniori. Ti igrači 10 dana su zajedno, neki čak i manje. Šta ste vi očekivali? Da ćete vidjeti Barcelonu na terenu? Da ćete vidjeti Manchester City? Da će Dinamo pregaziti 5:0? Radomlje je 8. ekipa u Sloveniji bila prošle godine. Ali to isto Radomlje je pri kraju u završnoj fazi priprema, a Dinamo je u početnoj fazi sa hrpom novih igrača. Radomlje nema hrpu novih igrača i tako dalje. I nije da ja sad tu branim Dinamo ili izvedbu igrača jučer, nego samo govorim činjenice. Nebitno je li to Dinamo ili bilo koji drugi klub, kad ti dođe 10 novih igrača, kad totalno resetiraš i promijeniš cijelu ekipu i trenera, pa naravno da treba jedno vrijeme da se prilagodi ta ekipa, da se međusobno igrači upoznaju, da se stvori kemija u ekipi, da trener upozna te sve igrače, da trener upozna kakve kvalitete ima svaki igrač pojedinačno, šta može od njega dobiti i da onda to uklopi u jednu taktiku ili neku svoju zamisao kako bi igra trebala izgledati. Znači, nevjerojatno mi je da se sudi sada, znači nakon ono što imaš te sve činjenice crno na bijelo, pa samo treba logično razmišljati i reći, halo, čekaj, stani malo. Mislim, početak je. Treba vremena malo da se to uhoda. Ja sam siguran da će svakim danom biti to sve bolje i bolje. Kritike, apsolutno, ali kritike kada za to bude vrijeme. Kada dođe vrijeme. Jer ako smo dali prije vremena da prođu pripreme, da dođu natjecateljske utakmice i tako dalje, pa da onda sudimo, onda možemo i sada kad se dogodio ovako veliki reset u svlačionici. Pa sada treba podrška više nego ikad. Jel' tako? Zato što sad imate kompletno novu ekipu. Kompletno. I zato ja ne mogu vjerovati da ljudi sada sude. I da su jedva dočekali sad da bi kritizirali. Pa ja prvi kritiziram i kritizirat ću ako nakon mjesec dana ne bude Dinamo dobro igrao. Naravno da ću kritizirati. Da li će to biti greškom trenera, da li neki igrači će se ispostaviti da nisu za Dinamo, reći ću. Naravno da ću reći. Neko kaže, jučer sam pročitao komentar, joj, dobio si dresove pa malo slabo kritiziraš. Šta da kritiziram? Pa prva je utakmica i sve ovo što sam već rekao. Nemam šta kritizirati, jer bi to bilo neozbiljno. Znači, igrao sam nogomet, znam šta znače pripreme, znam šta znače prvih 10 dana, 15, kada se radi na fizičkoj i tjelesnoj spremi. A pogotovo kad ti u svlačionicu uđe toliko novih igrača koje nemaš pojma. Vjerojatno nisu ni brojeve telefona još razmijenili međusobno igrači. Tako da je to deplasirano totalno uopće govoriti o bilo kakvim kritikama sada. Sada jedino što možemo govoriti je ono što smo vidjeli
da neki igrači imaju nešto ili nemaju nešto što smo osjetili i vidjeli. Imao sam priliku gledat na 5-6 metara od terena i jako dobro vidjeti neke igrače. I to ću sad reći ono što sam ja vidio i što mislim kakvi su ti igrači i kakvi će biti za Dinamo. Znači, to je onaj drugi dio videa, ali sam htio prvo ovo reći jer mi je nevjerojatno da sam to čitao, ali dobro, mislim, ljudi vole negativu više od svega, ali shvatite još jednom, samo ću ponoviti još jednom, kritike, apsolutno, ali kada za njih dođe vrijeme, pa morate dati malo vremena da vidimo da li su to igrači za Dinamo, da li je Mario Kovačević trener za Dinamo i kako će Dinamo izgledat. Idemo pričekat da prođu pripreme, mjesec dana i onda ćemo kritizirati i suditi ili ćemo hvaliti kada vidimo da je dobro. Jel tako? Mislim, ja ću prvi, ja vam obećajem, ja prvi, mislim, znate mene. Ja nemam dlaku na jeziku, niti ću se libit, kritizirat i trenera i igrače ili kompletno cijelu momčad ako vidim da je loše. Uopće me ne zanima koje ime i prezime ko nosi. Ja to svečano obećajem, to od mene uvijek ćete dobiti. Znači, tako da to je to. Ali isto tako moramo biti realni i reći kada je vrijeme za nešto, a kada nije vrijeme za nešto. Eto, toliko što se tiče tih kritika. Da se osvrnemo malo na utakmicu jučer, znate rezultat koji je bio, znate sve ko je zabio gol, šta ste vidjeli vi svojim očima. Ja ću vam reći konkretno ono što mislim, što vas najviše vjerojatno zanima, a to je što se tiče novih igrača. U jučerašnjoj utakmici sam i zaboravio onako na brzinu spomenuti neke igrače koji su iskočili također. Sada bi to iskoristio priliku, prije svega Stojković koji je odigrao isto jako dobro, mali Leon Jakirović vrlo je bio dobar, Bruno Goda kada je ušao na lijevog beka isto je bio dobro odradio i eto, to je ono što smo pričali, Dinamo sad ima dvije dobre opcije na lijevom beku. Htio bi reći ono što sam vidio, a zaboravio sam spomenuti, a to je Španjolac Villar, koji će sigurno biti veliko pojačanje za Dinamo. Znači, taj dečko toliko dobro barata loptom, toliko dobar pregled igre ima da je to nevjerojatno. I ne samo to, nego ono što vi niste uspjeli čuti ili vidjeti, na terenu se ponaša kao vođa, kao još jedan vođa. Znači, toliko puta je govorio come on guys, tjerao je igrače naprijed da izađu više. I to je ono što se meni svidjelo. Kad imaš igrača na terenu koji se ponaša kao vođa, čovjek je tek došao u Dinamo. I sad vjerujem da kad se upozna sa igračima i kad svi počnu klapat kako treba, da će to biti još puno bolje i da će on biti još puno bolji. Isto tako Mišić, koji je u prvom poluvremenu pokazao apsolutno da je vrlo važan kotačić u Dinamu i da Dinamo sa njim i Viljarom u vezi će biti sigurno dobar, odnosno imat će dobru veznu liniju. Ljubičić, dečko koji stvarno ne samo što trkački zadovoljava sve uvjete modernog nogometa, nego želja i to što je prisutno kod njega se ne može vidjeti preko televizije i siguran sam da će biti isto tako dobro pojačanje za Dinamo. Gabriel Vidović, asistent za prvi gol Kulenovića, vidjeli ste nekoliko lucidnih njegovih poteza i svega. Sigurno mu isto treba malo još vremena, jer dugo nije igrao, kao što sam rekao jučer, ali Gabriel Vidović i njegov talent sigurno su tu i apsolutno Dinamo može računati da će Vidović biti dobro pojačanje za Dinamo. Vidjeli smo već i prije da se radi o talentiranom mladiću, ali nije imao možda toliko prostora jer tu su bili i Baturina i Pjaca. Sad će sigurno imati puno više prostora što se tiče igranja i minutaže.
Spomenuo sam već jučer Vinlof, lijevi bek i Goda, isto eto što sam već spomenuo, ali Vinlof je pokazao da je vrlo dobar lijevi bek, ima sve što lijevi bek treba imati, ima brzinu, ima odličan centaršut, kombinatorika mu je isto dobra strana, prepoznaje kada se otvori prostor gdje se treba ubaciti, tako da isto vrlo dobro pojačanje po meni za Dinamo. Robert Mudražija koji je čak bio i dogovoren prije nego što je došao Zvonimir Boban, je pokazao još jednom ono što smo i znali da ćemo dobiti od njega, a to je da će dati sve od sebe na terenu, talenta ima, znanja ima, jučer je zabio prekrasan pogodak, nekoliko puta je pokazao da ima jako dobar i dribling i lažnjak, što ste mogli vidjeti, i onaj prvi žuti karton je isto zaradio Mudražija kada je probio po lijevoj strani, pa pred kraj utakmice ste mogli vidjeti 2-3 lažnjaka gdje je možda čak i trebao pucati, ali nije htio biti sebičan, nego je išao dodavat, tako da sigurno u Robertu Mudražiji Dinamo ima veliko pojačanje. I sada naravno dolazimo do Varele kojeg smo već jučer opjevali, kojeg su svi mediji opjevali, ali s punim razlogom, jer to je mladi igrač koji je toliko brz, toliko ima tu startnu brzinu, taj prvi korak, ima odličan dribling. Znači, vidi se da će biti veliki igrač. Daj Bože da ga poštede ozljede, on će sigurno biti veliki igrač. Ja sam duboko uvjeren u to i pokazao je jučer da će Dinamo itekako moći računati na njega ove sezone i da je upravo on igrač koji će možda s jednim potezom nekad riješiti utakmicu ili asistirati ili zabiti gol. I ja ga ohrabrujem i volio bi da ga i treneri ohrabruju da proba, kada su situacije za to, proći 1-1, ići sam do kraja, jer jučer je bilo nekoliko situacija gdje je zaista mogao to, ali on je išao svaki put gledat i asistirat, što naravno apsolutno je pohvalno, da nije sebičan. Isto tako još uvijek je mlad i treba biti pažljiv s njim, ne treba ga sad dizati u zvijezde odmah, da se to nešto ne poremeti u glavi, ali Varela mogao bi stvarno biti Dinamov Lamine Yamal. Od pojačanja igrač koji je malo ostao dužan jučer, ali nadamo se da će se to promijeniti, je Mateo Lisica, koji kao da je bio prisutan neki strah kod njega i par puta ima možda neku situaciju gdje je mogao možda ići proći po toj desnoj strani, ali je išao vraćati nazad loptu i sigurno bi njega još malo ohrabrio da pokaže ono što može, zbog čega je doveden, a to je da bude probojan po toj desnoj strani, ali dobro, kažem, ovo je prva utakmica pripremna i nadam se da će i on pokazati tek ono najbolje u razdoblju koje slijedi ispred nas, a pogotovo kada krene nova sezona. Eto, to je nešto ono što bih izdvojio nakon te prve utakmice protiv Radomlja. Mislim da je sve ok, ne treba nikakvu paniku dizati. Mislim da će to svakim danom biti sve bolje i bolje, a kad dođu one prave utakmice natjecateljske, mislim da će Dinamo biti onako kako treba, da će biti na nivou i da će igrati upravo onako kako želimo, a to je da bude dominantan, da napada, da stvara prilike i da pobjeđuje. Eto ljudi, recite mi što vi mislite još jedanput u komentarima, a mi se vidimo u sljedećem videu. Pozdrav od Dede.